Ništa, hvala vam lijepo što ste došli. Ovo je presica kojom želim skrenuti pažnju i pozornost javnosti na neke probleme koje, nažalost, osjetimo u svakodnevnom životu. Naime, uvjeravali su nas vladajući da će prelazak na euro biti vrlo bezbolan, da će to biti više tehnička stvar. Nabrajali su nam prednosti eurozone i članstva u istom i naravno, to sve stoji. Da ne bude zabune, ja sam bio za ulazak u euro i mi kao klub smo bili za ulazak u euro. Međutim, je li pravo vrijeme i je li pravi način, to su već druga pitanja. A evo nam rezultata. Cijene koje sam pronašao malo pretraživajući nekih namirnica koje možete naći u ostalom i na internetu, dakle to je javna informacija i na portalima je i u medijima. Dakle, stara cijena iz ožujka 2022. i nova cijena iz prosinca ove godine. 450 grama mahuna, prije je bilo 7,99, sada je 12,99. Omekšivač, 1 litra, prije je bilo 19 kuna 19 lipa, sad je 25 kuna 99. Instant kava 200 grama, bila je 29 kuna 99, sada je 36 kuna 99. Krumpir 5 kila bio je 19 kuna 99, sada je 24,99. Svježa jaja, pazite sad ovo, bila je 19,94, sada je 42,98 lipa. Ili margarin pola 500 grama, 8,99, sad je 15,99. I mogao bih vam nabrajati sad tu cijene, kako i zašto, to je, ostaje pitanje. Ne može biti samo inflacija. Zašto su se vladajući konačno probudili i zapravo iz zimskog sna? Evo, premijer je prije neki dan rekao da ćemo uvesti crne liste za one koji zlouporabljaju prelazak na euro. Ja sam to predlagao još 3. lipnja. I ne samo to, ne samo crne liste. Duži period prilagodbe, jasniju, fokusiraniju i odrešitiju kampanju, naravno od toga ništa. I ispada da ćemo improvizirati prilikom prelaska na euro. Što nažalost radimo i što će nažalost osjetiti prije svega naši građani. Vjerujem da ste, otkad se cijene dvostruko prikazuju, naišli na neke vrlo neobične cijene u kunama. Bilo u trgovinama, bilo u kafićima, bilo gdje dalje. Pa tako recimo imate cijenu od 11 kuna i 31 lipu u recimo kafiću. To je prije bilo 10 kuna, sada je 11 kuna 31 lipa. Znate zašto? Zato što je to točno 1,5 euro. A da se sama cijena prevela, bila bi 1 euro i 40 nešto centi. Ili isto zanimljiva cijena, sa 15 kuna nešto je postalo 18,85. Opet pitanje zašto? Zanimljiva cijena, zar ne? Zato što je to ravno 2,5 eura. To su dakle posljedice vladinog nečinjenja, jalove samohvale, koje će na kraju platiti, a tko? Nego naši građani. I mislim da je bitno i ozbiljno razmišljam o tome da u dogovoru sa oporbom pokrenemo istražno povjerenstvo na temu nerealnog povećanja cijena. Jer građani imaju pravo znati tko im dere kožu od trgovinskih lanaca i ne samo trgovinskih lanaca. Spustio se PDV na hranu, a cijene su otišle u nebo. Zamrzli smo cijene nekih proizvoda, pa su oni nestali sa polica. Pa nije baš za naša skuplja jaja kriv rat u Ukrajini. To me podsjeća na vic koji već dugo vremena kruži internetom, koji kaže da zbog rata u Ukrajini je povećana cijena parkinga u Sarajevu. Jer ako niste znali, Ukrajina je najveći proizvođač i izvoznik parkinga u Sarajevu. Malo mi to sve podsjeća na taj paradoks. Vrijeme je da menadžeri odgovaraju na pitanja građana, a onda i vlada koja očito nije bila u stanju upregnuti sve elemente i sve poluge koje su bile potrebne da bi se osigurao normalan prijelaz na euro. Sve ovo smo mogli razriješiti ranije. I ja shvaćam da je vlada bezidejna, što je 100 puta pokazala, ali onda može poslušati ono što predlaže i oporba, pogotovo kada je konstruktivno. Ovo je takav propust, ogroman propust, da se to jednostavno vladi ne smije propustiti i ne smije zaboraviti. I moramo znati tko je odgovoran, tko manipulira, jer kažem, nije sve do inflacije, nije sve do rata u Ukrajini, već do korporativne pohlepe.
Vladajući HNB su nas uvjeravali da će kampanja za uvođenje eura biti do sad nešto neviđeno, da će građani i poduzetnici imati sve informacije na vrijeme. Naravno, sve od toga se ispostavilo da nije točno i isto kao da će inflacija zbog uvođenja eura i nespomenutih troškova koji su i dalje nespomenuti, nota bene i dalje ne znamo koji su to troškovi, sve koji mogu iskrsnuti za poduzetnike i za građane, iznositi 0,03%. Pa vas ja pitam, evo ovaj put retorički, je li poskupljenje sa 19 na 25 kuna ili sa 29 na 36 kuna ili 19 na 42 kuna ili to 0,03%?